najviše rasti. Kako vi vidite razvoj te situacije, postoje li još neki potez koji se mogu povući? Što se tiče samog rasta cijena i samog gospodarstva, dakle naša očekivanja su da će cijene još dodatno zapravo rasti i da Vlada Republike Hrvatske nije dovoljno napravila u smislu zaštite od energenata i s druge strane zaštite dakle rasta cijena koje sada dosta utječu zapravo poduzetnici i trgovci koji povisuju svoje cijene zbog prebrze konverzije na euro, kako bi sa ulaskom u eurozonu te cijene usluga i proizvoda koštale jako puno. U tom smislu, ono što bi definitivno trebalo prije svega postaviti pitanje zbog čega takav prisilan ulazak u eurozonu na gospodarstvo koje nije spremno na takav jedan šok. I u tom smislu to bi po nama trebalo zaustaviti, ne u smislu da smo mi protiv eura i eurozone, nego jednostavno hrvatsko gospodarstvo za takve šokove nije spremno. Drugo, jedan od važnih faktora će biti energetska kriza i to će sigurno još cijene rast. Treći faktor koji će biti jest definitivno zatvaranje Kine, koja je negdje u globalnoj ekonomiji uzima neki 25%. Zatvaranje Kine zapravo znači povećanje potražnje za kineskim proizvodima, što će se automatski preliti dakle, na cijene njihovih proizvoda i usluga i što će sigurno osjetiti naši građani. I četvrta stvar, što je i HNB sudjelovao, a malo se o tome govorilo, jest zapravo prekomjerno printanje novca, gdje je višestruko veća bila stopa printanja novca od rasta BDP-a, što se kasnije onda slilo zapravo na nekretnine i na financijske proizvode. Dakle, to je sigurno nešto što mi očekujemo i smatramo da sa ovom garniturom ministara Vlada Republike Hrvatske neće biti spremna za te šokove. Kako da znači da gospodin Čorić sa ministarske pozicije odlazi posljedno sudeći na viceguvernera? To vidimo kao činjenicu da će gospodin Čorić biti jedan od razloga da će inflacija u Hrvatskoj biti još veća. Dakle, smatramo da osobe kao što je gospodin Čorić i kao što je gospođa Švaljek, koja je također dovedena u Hrvatsku narodnu banku kao jedna politička trgovina vladajuće strukture i HSLS-a, dakle, takve osobe da vode najvažniju financijsku instituciju koja brine i o deviznim rezervama i brine o inflaciji, brine o stanju kredita, dakle, općenito to vodstvo koje zapravo i lešinari na nekretninama i dakle, za svoju korist od strane financijskog sustava koje oni nadziru. To gledamo kao vrlo opasnu situaciju i zapravo jedno ruganje sa javnosti iz razloga što gospodin Čorić, koji zapravo tereti njegov glavni savjetnik, odnosno pomoćnik za kriminalne radnje, da takva osoba bude promovirana na čelo guvernera HNB-a, odnosno naše najvažnije osobe nakon premijera, dakle u eurozoni ako uđemo u nju. Možda još jedno pitanje samo vezano za Čovića i za tu situaciju u HNB-u. Dakle, ako je to mjesto upražnjeno još od listopada, znači li to da je viceguvernera više nego što je potrebno za funkcioniranje ili da se možda HNB žrtvovao mjesecima dok se čekalo Tomislava Čovića? To ćemo vidjeti. Ono što je definitivno jest pitanje koje mi želimo saznati je zbog čega još istraga oko onih svih afera HNB-a i HANFA, dakle još nije gotova. Mi još uvijek ne znamo tko su te osobe koje su trgovale sa povlaštenim informacijama za svoju vlastitu korist. Nemamo epilog toj situaciji, a osoba koja je već opterećena sa kriminalom, sa određenim kriminalnim radnjama, od samog gospodina Ivaličića i gospodina Abramovića, koji su sami nekoliko puta prijavljivani povjerenstvu za sukob interesa pod optužbama da dakle da fiktiraju, odnosno imaju fiktivne putne naloge, da stavljaju na vodeće pozicije osobe koje su povezane sa kriminalom i tako dalje. Dakle, sam Čorić je optužen od takvih osoba i zbog toga biva promoviran na čelno mjesto HNB-a. Naša glavna pretpostavka je to zbog razloga što jako puno zna i da ga se jednostavno treba smjestiti na neku od pozicija gdje će šutiti, gdje će mu biti dobro, a s druge strane će na kraju patiti građani. Ako možemo samo pitanje vezano za grad Zagreb, infrastrukturu u gradu Zagrebu, jutro smo vidjeli pucanje cijevi, ne znam još to što koje je li trebalo, je li pregovorilo ili nešto treće, gdje se zvalo prometni kolaps u jednom dijelu Zagreba, dokad, odnosno očekujemo da će li toga biti još i dokad tako grad može se. Ono što mi očekujemo sigurno da će se takve situacije događati,
I jedan od glavnih argumenata jest da mi imamo dugoselsku cestu koja datira još iz 30. godina prošlog stoljeća, koja se nije obnavljala i da amortizeri svakog od auta stradaju na cesti od Sesveta prema, prema Dugom selu. Neke od cijevi čak po navodima stručnjaka datiraju možda još iz Habsburgske monarhije i definitivno je to nešto s čime ćemo se suočavati u daljnjem periodu. Rješenje koje mi vidimo i nudimo jest racionalizacija definitivno operativnih troškova, što smatramo da ide po, da su prespori u tom djelovanju, operacionalizacija i racionalizacija troškova javne nabave, jer recimo nismo vidjeli epilog Gornjogradske gimnazije za koje je bilo evidentno da trošak obnove Gornjogradske gimnazije je bilo od 100 do 150% veća cijena nego tržišna. I dakle, zaposleni mi dalje ne vidimo dakle, nekakve smjernice, dakle, prevelikog broja zaposlenih u javnoj upravi grada Zagreba.